Imam jedno pitanje, ja i muž živimo u inostranstvu, muž želi dići na svoje ime kredit za kupovnu stana, kredit kamatni ili kuće, a ja to ne želim. Kako da postupi, jel mi grije živjeti u takvoj kući? Žena koja živi sa svojim čovjekom koji želi da digne kamatni kredit, treba da pokuša da ga odgovori na lijep način, da mu kaže da je to zabranjeno, da je neispravno, da se na taj način on izlaže velikoj kazni, velikom grijehu, ali ako muž u svemu tome ustraje, ona je uradila ono što je mogla. Ja sam posavjetovala, kazala sam, to je tvoj kredit, to je tvoja kuća i ti ćeš za nju odgovarati na sudnjim danu. Tako da ono što žena može urati jeste da može savjetovati, upozoravati, a nakon toga ako čovjek i dalje bude insistirao, nema smetnje da živi sa njim u toj kući.